zaista, kažem vam, ne treba pridavati tome ni toliko značaj sa sigurnosnog stajališta, zaista nije bilo ugroženo ni jednom trenutku, ni avion, ni posada, ni putnici. Evo, moram zahvaliti ovom prilikom, evo, dragom Bogu koji mi je dao vještinu letenja, Hrvatskoj državi koja mi je platila školovanje, moje obitelji koja mi je bila potpora, mojoj suprugi, naravno, cijeloj priči što je trpila sve to, Croatia Airlines koja mi je omogućila da budem kapetan ovoj firmi,